Marija Antoaneta danas je najpoznatija po svojoj egzekuciji tijekom Francuske revolucije, a od tada je postala sinonim za klasne podjele, kraljevsku raskoš i ravnodušnost prema siromaštvu u Francuskoj. Manje je poznata priča o njezinoj djeci i obitelji. Pridružite mi se dok istražujemo što im se dogodilo. Dok je dobro poznato da su kralj Louis XVI i njegova supruga, kraljica Marija Antoaneta, svrgnuti i pogubljeni početkom 1790-ih, kao dio Francuske revolucije, ono što se često manje spominje jest preostala uloga koju je dinastija Bourbon, francuska kraljevska obitelj iz koje je Louis potjecao, nastavila igrati u francuskoj politici tijekom 19. stoljeća. Doista, jedno od djece Louisa i Marije čak je nakratko postalo kraljica Francuske, 1830. godine. Marija Tereza Charlotta bila je najstarije dijete Louisa i Marije. Rođena je 19. prosinca 1778. u kraljevskoj palači Versailles pokraj Pariza. U godinama koje su slijedile dobila je 3 braće i sestara, ali svaki od njih živio je tragično kratko. Louis Josip rođen je 1781. ali je umro od tuberkuloze 1789. kada je imao samo 7 godina. Ista bolest već je odnijela život jedinoj Marijinoj sestri, Sofiji Heleni, 1787. godine, kada joj je nedostajalo malo do prvog rođendana. Posljednji brat, Louis Carlo, rođen je 1785. godine i, kako ćemo vidjeti, trebao je igrati ulogu u burnim događajima koji su uslijedili nakon Francuske revolucije 1789. godine. Marijino djetinjstvo proteklo je okruženo raskoši i formalnošću kraljevskog dvora u Versaju. Odgajala ju je niz guvernanti, među kojima je bila i najbliža povjerljivica njezine majke, Jolanda de Polastre, vojvotkinja od Polinjaca. Suprotno uvriježenom mišljenju, njezina majka, Marija Antoaneta, nije bila lakoumna rasipnica koja je bila svejedno za dobrobit građana Francuske, već je pokušavala u svojoj kćeri potaknuti vrline milosrđa. Ipak, problemi su se gomilali diljem Francuske, a posebno među rastućom populacijom Pariza. Niz neuspjelih žetvi i ekonomska kriza diljem zemlje tijekom 1780-ih znatno su destabilizirali Francusku i uskoro će sve to kulminirati. Godine 1789. u pokušaju da ublaži financijsku krizu, Louis XVI. Pristao je sazvati sastanak generalnih staleža, francuskog parlamenta. Generalni staleži nisu se sastajali više od stoljeća i pol, ali su sada bili potrebni kako bi se izglasalo veliko financijsko davanje monarhu, čime bi se mogla spriječiti neposredna ekonomska propast francuske države. Louis je sa svoje strane vjerovao da može dati neke male ustupke parlamentu, nakon čega bi ga raspustio i vratio se autokratskoj vladavini iz Versaja. Bio je duboko u zabudi u toj pretpostavci. U ljeto 1789. nakon što su se staleži prvi put sastali, kralj i njegovi ministri brzo su izgubili kontrolu nad situacijom. Parlament je ubrzo počeo preuzimati političku moć u svoje ruke i premjestio je sjedište vlasti natrag u sam Pariz. Juriš pariške rulje na zatvor Bastille u gradu 14. srpnja 1789. bio je vrhunac Francuske revolucije, što pokazuje do koje mjere Louis bio marginaliziran u upravljanju vlastitom zemljom. Članovi kraljevskog dvora sada su počeli bježati iz Francuske. Zatim su početkom listopada velika skupina pariških građana došla u Versailles i prisilila kralja, kraljicu i njihovo 2 žive djece da se presele u Pariz. Sljedećih godinu i pol provešće u palači Tuileries u francuskoj prijestolnici, prije nego što je u lipnju 1791. godine loše isplanirani pokušaj bijega iz Francuske propao, što je dovelo do pogoršanja odnosa između kralja i kraljice te revolucionarne vlade. Na kraju, u kolovozu 1792. godine, Louis je svrgnut. Nakon toga mu je suđeno i pogubljen je giljotinom 21. siječnja 1793. godine. Marijina majka ubrzo je doživjela sličnu sudbinu, u listopadu 1793. godine. Tako je do kraja 1793. godine Marija Tereza zapravo ostala siroče,
uhićena u Parizu od strane neprijateljske revolucionarne vlasti. Ona i njezin mlađi brat, Louis Carlo, ostali su uhićeni na odvojenim lokacijama. Na kraju, Louis je preminuo 8. lipnja 1795. godine. I ovo, kao i u slučaju njegova i Marijina preminulog brata i sestre, gotovo sigurno je bilo zbog tuberkuloze. Ali obdukcija provedena nekoliko dana nakon njegove smrti otkrila je znakove fizičkih ozljeda. A dječak, koji je imao samo 10 godina kada je umro, očito je bio zlostavljan u zatočeništvu. Louis Charles preminuo je upravo kad je najnasilnije i najekstremnije razdoblje Francuske revolucije dolazilo kraju. Više optimistična uprava naposljetku je dopustila Mariji Terezi da napusti Francusku u prosincu 1795. neposredno prije njezinog 17. rođendana. Sada će krenuti prema Beču kako bi živjela u izgnanstvu na dvoru svojih austrijskih rođaka, dok je njezina majka, Marija Antoaneta, bila rođena u austrijskoj kraljevskoj obitelji Habsburgovaca. Marija je stigla u Beč u prvim danima 1796. godine. Ona je bila jedini član Bourbon kraljevske obitelji koji je preživio dugotrajno zatočeništvo od strane francuske revolucionarne vlasti u prvoj polovici 1790-ih. Ubrzo nakon toga premještena je u Kurlandiju, na području današnje Latvije, gdje se nastanio njezin ujak, brat Luja XVI. Louis Stanislav, proglasivši se kraljem Louisom XVIII. Francuske. Samoproglašeni kralj želio je da se Marija uda za Louisa Antoana, sina Karla Filipa, još jednog brata Louisa XVI. Unatoč tome što su bili prvi rođaci, Marija je pristala na brak i par se vjenčao 10. lipnja 1799. u palači Jelgava u Latviji. Marija i Louis Antoine su se potom preselili u Britaniju. Ovdje su mogli provesti dug život u udobnom izgnanstvu, ali su događaji u Francuskoj ponovno radikalno promijenili tijek Marijinog života. Krajem 1790-ih Francuska republika se postupno pretvorila u vojnu diktaturu na čijem je čelu bio general Napoleon Bonaparte. Na kraju 1803. godine ovaj korzikanski vojni zapovjednik proglasio se carem Francuske. Uslijedile su godine rata, tijekom kojih je Napoleon prvo osvojio veći dio Europe, a zatim sve to izgubio, napravivši pogrešku pokušavajući napasti Rusiju. Kada je prvi put bio prisiljen abdicirati, 1814. godine, to je bio znak Bourbonima da se vrate u svoju domovinu. Marijin ujak, Louis XVIII. Sada je ponovno uspostavio monarhiju u Francuskoj, a unatoč kratkom Napoleonovom povratku na vlast 1815. godine, Bourbonska restauracija pokazala se trajnom. Vladao bi zemljom svojih predaka do 1824. godine. Kada je Louis XVIII. Preminuo 16. rujna 1824. godine, naslijedio ga je njegov brat, Charles Philippe, koji će postati kralj Charles X. Francuske. Kao brat Louisa XVI. Novi monarh bio je istovremeno Marijin ujak i njezin svekar. Njegov najstariji sin bio je Marijin suprug, Louis Antoine. Tako se 30 godina nakon što su joj roditelji pogubljeni na vrhuncu Francuske revolucije, Marija sada našla udana za prijestolonasljednika francuskog prijestolja. Novi monarh, Karlo X, bio je izrazito nepopularan u drugoj polovici 1820-ih. Kao gorljivi rojalist, otuđio je širok sloj francuskog društva svojim nastojanjima da ponovno uspostavi snažno francusko plemstvo i svojom podrškom rimokatoličkoj crkvi. Sve mjere koje su francuski narod previše podsjećale na apsolutističku vladavinu njegovog starijeg brata u 20 godina prije revolucije, 1789. godine. Charles se borio protiv svoje opozicije, započevši kolonijalni rat u Alžiru kako bi izgradio podršku svoje vlasti kod kuće, ali je na kraju otišao predaleko u svojim apsolutističkim težnjama. Iskra koja je dovela do njegove smjene bila je izdavanje niza zakona u srpnju 1830. godine. Srpanjske uredbe, kako su ih nazvali, raspustile su francuski parlament, ograničile biračka prava u zemlji i pokušale cenzurirati tisak.
U roku od nekoliko dana, širom Francuske proširili su se masovni neredi protiv njegove vlasti. Ovo je postalo poznato kao Srpanjska revolucija 1830. godine i dovelo je do kratkog razdoblja u kojem je Marija bila kraljica Francuske. Shvativši da mu je situacija bezizlazna, 2. kolovoza Karlo X. abdicirao je u korist svog sina, Marijinog supruga Louisa Antoana. Ipak, Louisove šanse da smiri nezadovoljstvo diljem Francuske nisu bile ništa bolje od onih njegova oca, premda se vjeruje da ga je Marija nagovarala da preuzme položaj kralja Francuske. Oklijevao je pri toj pomisli i 20 minuta nakon što je Karlo X. abdicirao, Louis Antoine je, zauzvrat, odrekao se svojih prava na prijestolje u korist svog mlađeg brata, Henrija, 9-godišnjaka za kojeg se nadao da će postati konsenzusni kandidat za novog monarha. Ishod ovih događaja 2. kolovoza 1830. bio je da je na 20 minuta između abdikacije Karla X. i vlastitog odricanja od krune Louisa Antoana, Louis je teoretski vladao kao kralj Louis XIX. Od Francuske. Tijekom tih istih 20 minuta, Marija Tereza, kći Louisa XVI. I Marije Antoanete, također je nakratko bila kraljica Francuske. Konačno rješenje krize nasljeđivanja došlo je tjedan dana kasnije, 9. kolovoza. Francuska zastupnička komora, odnosno parlament, odlučila je da je mladi Henri neprihvatljiv kandidat. Umjesto toga, ponudili su prijestolje Louisu Filipu, članu kuće Bourbon, ali onome čiji je otac, Louis Philippe, vojvoda od Orleansa, podržavao Francusku revoluciju. Kao takav, Louis Philippe je imao prednost što je bio i princ kraljevske krvi, ali i netko s dobrim republikanskim uvjerenjima. Prihvatio je prijestolje 9. kolovoza 1830. godine i ostao kao Louis Philippe I 18 godina u onome što će kasnije biti nazvano Srpanjskom monarhijom. Nakon pobune 1830. godine koja ga je dovela na vlast, nakon njezinog kratkog razdoblja kao kraljice Francuske i dolaska na prijestolje Louisa Filipa I, Marija Tereza i njezina šira obitelj, uključujući njezina supruga i svrgnutog Karla X, otišli su u izgnanstvo, bojeći se nasilja ako ostanu u Francuskoj. Dana 16. kolovoza 1830. napustili su luku Cherbourg i krenuli prema Ujedinjenom kraljevstvu, ali su u Engleskoj, zemlji s dugom poviješću sukoba s francuskom monarhijom, dočekani hladno. Kao rezultat toga, brzo su se preselili dalje na sjever, u škotski glavni grad Edinburgh, gdje su Marija i Louis živjeli neko vrijeme nakon svog vjenčanja 30 godina ranije. Ovdje će ostati nešto više od 2 godine. Krajem 1832. godine, car Franja I od Austrije uputio je poziv prognanim Bourbonima da borave u Srednjoeuropskom carstvu, iz kojeg je Marijina majka izvorno potjecala. Iskoristivši ovu promjenu sudbine, bivša kraljevska obitelj nastanila se u Praškom dvorcu u Češkoj, ali se 1835. ponovno preselila u Goriziju. To se danas nalazi u Sloveniji, ali je tada bilo dio Austrije. Nedugo nakon dolaska na obalu Sredozemnog mora, Marijin ujak Karlo dobio je koleru i preminuo 6. studenog 1836. godine. Svoje posljednje godine provela je u relativnoj anonimnosti, u usporedbi s nesrećama i previranjima iz ranijeg života. Tijekom 1790. i 1820. njezin suprug preminuo je 1844. godine, nakon čega se ponovno preselila na periferiju Beča. Marija bi poživjela dovoljno dugo da svjedoči novoj pobuni koja je zahvatila Francusku. Ovo je bio dio šireg vala narodnih ustanaka u Europi 1848. godine, koji su pozivali na liberalizaciju upravljanja kontinentom. U Francuskoj se to očitovalo svrgavanjem Louisa Filipa i proglašenjem Druge Francuske republike. To će se pokazati kratkotrajnim, jer je 1852. godine Louis Napoleon Bonaparte, nečak velikog generala koji je osvojio veći dio Europe 40 godina ranije, proglasio sebe za vođu drugog francuskog carstva. Međutim, Marija je preminula nekoliko tjedana prije nego što je Napoleon III postao car 1852. godine. Dana 19. listopada 1851. godine umrla je od upale pluća u dobi od 72 godine.
Budući da je cijeli život bila u stalnom progonstvu iz Francuske, možda je i prikladno što je pokopana u Gorici sa svojim ujakom i suprugom. Na njezinom nadgrobnom spomeniku stoji natpis Udovica, kraljica Francuske, u znak sjećanja na činjenicu da je najstarije dijete Luja XVI. I Marije Antoinette nakratko i sama vladala kao kraljica Francuske. Samo 20 minuta 1830. godine. Sada pogledajmo detaljnije što se dogodilo s njezinom posvojenom djecom. Marie-Philippine Lambriche rođena je u Versaillesu 31. srpnja 1778. godine. Ime je dobila po svojoj majci koja je postala sobarica kćeri kralja Luja XVI, Madame Royale, a njezin otac Jacques bio je sobar kod Madame Elizabeth, kraljeve sestre. Imala je dvije sestre koje su umrle u djetinjstvu i jednog mlađeg brata Augusta, čija sudbina ostaje nepoznata. Kao dijete, njezini su dani bili ispunjeni pomaganjem roditeljima u brizi za brata, održavanjem kuće i igrom s djecom iz grada Versaja. Najvjerojatnije je odrasla u Grand Comunu, zgradi za sluge u Versaju, ali stekla je jednog izuzetnog prijatelja. Nekako se sprijateljila s Marijom Terezom Charlotte, Madame Royale, najstarijim djetetom Marije Antoinette i Luja XVI. Te su se prijateljice tako dobro slagale da je nakon smrti njezine majke Mariju Filipinu kraljica uzela pod svoje kao prijateljicu za igru. Madame Royale ili Charlotte, kako su je zvali oni koji su je bili bliski, bila je ponosno i tvrdoglavo dijete. I Marija Antoinetta se nadala da će je druženje s kćeri sobarice naučiti poniznosti i osvijestiti njezine privilegije. I prema svim izvorima to je uspjelo. 7 mjeseci nakon što je majka umrla, Marija Filipina je službeno kralj i kraljica. Službeno su je posvojili i primili u kraljevsko kućanstvo, dok njezin brat August nije bio. Također, iako joj je kralj dodijelio mirovinu od 12.000 livri, što je gotovo $100.000 u 2015. godini, nije dobila nikakve titule, a šira javnost je nikada nije poznavala kao kćer Francuske. Postojalo je više razloga za posvojenje, uključujući podučavanje Charlotte ispravnim vrijednostima, kao i rješavanje njezine usamljenosti, budući da nije imala preživjele sestre ili ženske rođakinje. Marie Antoinette sama bila je izuzetno bliska sa svojom sestrom Charlotte, po kojoj je Charlotte i dobila ime, prije nego što su bile nasilno razdvojene, i moguće je da je kraljica željela isto za svoju kćer. Štoviše, godinu prije posvojenja Ernestina izgubila je djevojčicu, pa je na neki način nadomještala svoju izgubljenu kćer. Marie Antoinette službeno je preimenovala Marie-Philippine Ernestine nakon njezina posvojenja, vjerojatno po glavnom liku iz knjige L'Histoire de Nepin iz 1765. godine autorice Marie-Jeanne Riccoboni. Ernestine nije bila prvo dijete koje su kralj i kraljica posvojili. Više od desetljeća ranije, kraljica je zamalo pregazila siromašnog 5-godišnjeg dječaka. Kraljica je zaustavila svoju kočiju na vrijeme i toliko se oduševila dječakom da je posvojila siroča. On sam nije bio previše oduševljen time i morali su ga silom odvojiti od njegove bake, koja je znala da mu kraljica može pružiti bolji život kao i njegovoj braći i sestrama. Njegovim 2 sestrama dala je novac, a njegovog brata zaposlila u dvorskom orkestru. Dječak, kao i Ernestina, preimenovan je iz François Michela Gagnea u Armanda, po sinu vojvotkinje od Polignac. Marija Antoinetta je vjerojatno posvojila Armanda jer sama nije uspjela imati dijete i bila je vrlo nepopularna zbog toga što nije rodila nasljednika Francuskoj. Međutim, za nekoliko godina rodila bi nasljednika, sina po imenu Josip, a zatim još jednog dječaka, Karla. To, zajedno s prisilnim posvojenjem, navelo ga je da postane ogorčen prema monarhiji i svojim posvojiteljima. Kada je izbila Francuska revolucija, pobjegao je i pridružio se revolucionarima, izdavši svoje posvojitelje. Osim Armanda, Ernestina je svoj život dijelila s novom posvojenom braćom i sestrama, Charlotte, Josephom i Charlesom. Charlotte i Ernestina toliko su slične da su mnogi strani dostojanstvenici mislili da su blizanke.
provodile su svaki mogući trenutak zajedno. Dijelile su sobu, sluge su ih jednako tretirale i imale su isto obrazovanje iz jezika, povijesti, glazbe, plesa, konverzacije, matematike i geografije. Dvorjani s druge strane nisu baš znali kako postupati s Ernestinom, koja nije bila princeza niti plemkinja, ali je nekako živjela kao da jest. Obično su je zvali sluškinjom i prijateljicom Madame Royale i prema njoj su se odnosili s oprezom. Nikada nije bila uključena u službene ceremonije, na kojima su sudjelovala samo biološka djeca kralja i kraljice. Ernestina i Charlotta su se obrazovale uz pomoć guvernante, vojvotkinje od Polignac, koju je kasnije zamijenila gospođa de Tocqueville. Pomoćne guvernante, koje zapravo svakodnevno podučavala djevojčice, bile su starija Angelique de Marcoux i njezina kći René. Dok je Angelika za njih bila voljena baka, René je uvijek bila poznata kao stroga disciplinarka, a njezine štićenice je nisu baš voljele. Iako će se René kasnije pokazati kao ključna osoba u Ernestininu životu. Tijekom tog vremena, dvije djevojčice su voljele provoditi vrijeme na svom omiljenom mjestu u palačinskom vrtu. Petit Trianon, kraljičin osamljeni mali dvorac i susjedni Amour de la Reine. Umjetno selo gdje bi zapravo učile o seljačkom životu, iako kroz usku i vrlo optimističnu perspektivu. Ovdje bi Charlotta i Ernestina učile musti koze i krade, skupljati jaja, brati cvijeće, među ostalim stvarima. Ipak, Ernestinin novi obiteljski život nije bio samo ružičast. Njezin posvojeni brat Josip, francuski prijestolonasljednik, koji je bio iste dobi kao i njezin biološki brat, patio je od lošeg zdravlja jer je imao tuberkulozu. Zbog toga je morao nositi metalne steznike i često su ga morali voziti u invalidskim kolicima. Nažalost, po kraljevsku obitelj, njegovo se stanje nastavilo pogoršavati i to se dogodilo u najgore moguće vrijeme. 5. svibnja 1789. sazvani su generalni staleži. Ovo je bio ogroman sastanak uglednika i predstavnika plemstva, seljaštva i klera, kako bi raspravljali o kraljevoj nepopularnosti, propadajućem gospodarstvu zemlje, gladi koja je vladala diljem zemlje i lošem upravljanju krune. Vremena su napeta, blago rečeno. Zbog toga što se Josipovo zdravlje pogoršavalo, kraljevska djeca su poslana u dvorac Maldon, gdje je zrak bio čišći. Nažalost, dječak, bistri i pametni Delfin preminuo je 4. lipnja 1789. u dobi od 7 godina. Okružen liječnicima i svojim braćom i sestrama, uključujući Ernestinu, koja je bila jako ožalošćena njegovom smrću. Ipak, njegovim roditeljima nije dano vremena za tugovanje. Kralj je pokušao odgoditi sazivanje generalnih staleža, ali narod je bio previše ljut da bi slušao. Zar među vama nema očeva? Upitao je. Kad je moj mali Dofin umro, činilo se da svijet to nije ni primijetio. Narod je poludio od tog dana, a ja ne mogu prestati plakati, napisala je kraljica svom bratu. Nakon juriša na Bastilu 14. srpnja stvari su se počele mijenjati. Sve više i više dvorjana svakog je dana panično odlazila. Vojvotkinja, glavna odgajateljica djevojke, zamijenjena je gospođom de Tourgel. Kraljeva braća su otišla, a otprilike u to vrijeme Ernestinin otac i brat također su napustili dvor. U listopadu 1789. kada je Ernestina imala 11 godina, stvari su se zauvijek promijenile. Žene Pariza marširale su do palače Versailles kako bi zatražile kruh za svoje gladne obitelji. Provalile su i ubile kraljičine stražare. Sama kraljica jedva je izbjegla smrt kroz tajni prolaz, a zatim je brzo otrčala u sobu Charlotte i Ernestine kako bi ih uzela, dok je gospođa de Tocqueville uzela kraljičinog sina Charlesa, novog Delfina. Ono što je uslijedilo bila je najstrašnija noć u Ernestininom životu. Cijela kraljevska obitelj i njihovi bliski prijatelji stisnuli su se u središnjoj prostoriji palače pred gomilom od 100 ljudi željnih da ih ubiju. Ernestina bi čula hice kako lete kroz prozore, nadajući se da će nekoga pogoditi. Također bi čula odvratne uvrede koje je gomila vikala o kraljici.
Nakon što se kraljevska obitelj nekoliko puta pojavila na balkonu, gomila je postala manje nasilna. Kralj je pristao odvesti svoju obitelj u Pariz u Tuilerije i sada su bili zatvorenici naroda. Ernestina i Charlotta ostaće u Parizu sljedeće 3 godine. I tijekom tog vremena Ernestina je postajala sve zabrinutija zbog svog neizvjesnog položaja. Budući da je njezin život ovisi o kraljevskoj obitelji, koja više nije imala kontrolu nad svojom sudbinom, dok je bila u Parizu, Charlotta se sprijateljila s Paulinom de Torcel, najstarijom kćeri gospođe de Torcel, koja je bila 7 godina starija i mudrija. A ako to nije bila njezina zamjena, kraljica je odlučila posvojiti još jedno dijete dok je bila u zatočeništvu. Kad je preminuo poslužitelj Marije Antoinette, ostavivši 3 kćeri za sebe, ona je posvojila najmlađu i smjestila 2 starije u internat, plaćajući im školovanje. Zanimljivo je primijetiti da je kraljica plaćala školovanje tim djevojkama i još uvijek davala novac i položaj Armandovoj braći i sestrama nakon njegove izdaje, a ipak nikada nije obratila pažnju na Ernestininog mlađeg brata. Možda ga Ernestina nikada nije spominjala i bojala se da bi udovoljavanje njemu značilo manje povađivanja njoj. Kraljičina nova posvojena kći zvala se Zoe, po najmlađoj kćeri gospođe de Tocqueville, i služila je kao prijateljica za igru malom Karlu. U lipnju 1791. kada je Ernestina imala gotovo 13 godina, obitelj je pokušala pobjeći koristeći svoje veze s drugim kraljevskim obiteljima i s kralječinim bivšim ljubavnikom Akselom von Fersenom. Donijeto je nekoliko teških odluka kako bi ovaj plan uspio. Mali Karlo je bio odjeven kao djevojčica, na svoje veliko nezadovoljstvo. Zoe je poslana svojim sestrama, a Ernestina je ostavljena kod svog oca u Parizu. Da je postojalo mjesto gdje bi Ernestinina priča završila, bilo bi to ovdje. Da je plan uspio, možda nikada više ne bi vidjela Charlottu. Međutim, plan je bio pogrešan. Kraljica je bila odlučna u tome da ne odvaja sebe i kralja od njihove djece, pa su morali uzeti ogromnu, vrlo upadljivu kočiju. Prerušavanja kraljevske obitelji nisu bila baš uvjerljiva i previše ljudi je znalo za plan. Kraljevska obitelj je uhvaćena u Varensu kada je lokalni poštar prepoznao lice kralja Luja s novčanice. Očito je pokušaj bijega naišao na veliko neodobravanje javnosti, a kada se kočija vratila u Pariz, gotovo je bila pregažena. Kraljevska obitelj sada je bila pod strogim nadzorom u palači Tuileries, ali barem su Ernestina i Charlotta ponovno bile zajedno. Zoja se s druge strane nikada nije vratila i ne zna se što se s njom dogodilo. Godine 1792. palača Tuileries bila je 2 puta napadnuta. U lipnju 1792. rulje su upale u palaču i ubile švicarske stražare. Kraljica, njezine dvorske dame i njezina djeca bili su stjerani u kut u jednoj sobi, a samo ih je jedan stol dijelio od bijesne gomile. Rulja je zahtijevala da Marija Antoinetta nosi republikansku trobojnicu kao i njezin sin Delfin. U drugoj sobi kralj i njegova sestra Elizabeta također su bili stjerani u kut. Gospođa Elizabeta je zapravo bila ozlijeđena od strane jednog od napadača koju ju je zamijenio za kraljicu. Kralj je tada održao govor koji je za sada smirio gomilu, ali to neće potrajati. Jedva 2 mjeseca kasnije, 10. kolovoza, palača Tuileries ponovno je napadnuta u jurišu. I ovaj put, oni koji su bili prisutni nisu bili tamo samo da bi uplašili i vrijeđali kraljevsku obitelj. Oni su preuzimali vlast od vlade i kažnjavali kraljevsku obitelj. Ovoga puta kraljica je odlučila da je preopasno za Ernestinu. Kraljevska obitelj bila je državni zatvorenik, ali Ernestina nije pripadala kraljevskoj obitelji, a što više, bila je gotovo nepoznata. Ernestina se morala oprostiti od Charlotte, a René ju je od svih ljudi spasila. René ju je odvela na glavni trg ispred Tuilerija, gdje je nastao potpuni kaos. Ubijeni su i sluge, i stražari, i plemići. Osvajači su bacali ljude kroz prozore palače i Ernestina je sve to vidjela. Bojala se za svoj život, a čak i da preživi, kakav bi joj život bio bez Charlotte i njezine obitelji. Tada je René ostavila Ernestinu samu na trenutak kako bi dovela kočiju, kad su je neki građani primijetili.
Mislili su da je ona Madame Royale, jer su toliko ličile jedna na drugu, i bacili su mrtvo tijelo vojnika na nju, što ju je prikovalo za tlo. Jedan trgovac, također vjerujući da je ona Madame Royale, obranio ju je i maknuo mrtvo tijelo s nje baš na vrijeme kad je stigla Reneina kočija. Srećom, René i Ernestine su uspjele pobjeći, ali većina dvorjana je uhvaćena i zatvorena u zatvore diljem Pariza. Reneina majka Angelika je na kraju oslobođena nakon što je prisegnula vjernost Republici, ali su drugi, poput princeze de Lamballe, bili pobijeni. Nakon kaosa 10. kolovoza, René i njezina majka pobjegle su na svoje seosko imanje. Sada postoji određena nejasnoća oko toga gdje je Ernestina bila u to vrijeme, jer je istovremeno bila registrirana u palači Tuileries u Parizu, ali kada je njezin otac bio pogubljen zbog svoje odanosti kralju, u službenim dokumentima je naveo da mu kći još uvijek živi kod kuće. Najvjerojatnije je, međutim, da je nakon kolovoza 1792. godine Ernestina živjela s obitelji René, kako je kraljica naredila. To bi također bila i najsigurnija opcija, s obzirom na to koliko je Pariz bio opasan. U 3 godine koje su uslijedile, kralj je bio pogubljen odrubljivanjem glave, a zatim i njegova sestra i kraljica. Mali Carlo, ili Louis XVII, kako su ga zvali rojalisti, umro je u dobi od 10 godina nakon mučnog postupanja u zatvoru Tour du Temple. Charlotte je bila jedina članica obitelji koja je preživjela. Pa ona i Ernestine. Godine 1795. navedeno je da će Madame Royale biti puštena u razmjeni zarobljenika s Austrijom, domovinom njezine majke. Kako bi je pratila na putovanju u Beč, izabrana je René, njezina bivša guvernanta. Austrijski ministar također je pitao može li Ernestine pratiti Charlotte kako bi ih ponovno ujedinili. René je međutim odgovorila da se Ernestine ne može pronaći, iako je Ernestine živjela s njom i njezinom rodbinom. Uoči svog 17. rođendana, Madame Royale je oslobođena iz tamnice Temple i pratili su je René, 2 stražara, 2 sluge i još 2 osobe, što je izazvalo čuđenje kod nekih. Sobarica, Catherine de Varenne i dječak po imenu Pierre de Saucy, navodno Renéin sin. Ipak, René nije imala sina po imenu Pierre, a Catherine se ne može pronaći nigdje osim u putovnicama kočije. Njezino prezime je također sumnjivo, jer se odnosi na Varenne, gdje je kraljevska obitelj bila zarobljena. Štoviše, Madame Royale je bila razmijenjena za upravitelja pošte u Varenu, koji je prepoznao kralja i zaustavio njihov pokušaj bijega. Postoji teorija da se Ernestine možda potajno pridružila grupi kao jedna ili obje od tih osoba. Možemo se samo pitati kako je Charlotte bilo vidjeti čovjeka koji je uništio šanse njezine obitelji za preživljavanje. Ako je Ernestine bila prisutna na ovom putovanju, susrela bi još jednog starog prijatelja iz Versaja, jer je Charlotte dobila Coco, starijeg psa svoje obitelji, koji je također preživio revoluciju. Godine 1796. Ernestine je otišla u odvjetnički ured u Parizu i proglašena je punoljetnom. Sada je bila neovisna i zadužena za vlastite financije, uključujući i novčanu potporu pokojnog kralja. Ostala je u Parizu i udala se za vlasnika Jean-Charlesa Germaina Propina, koji je bio udovac i otac 3 djece. Ernestina se udala za njega 1810. godine, s 32 godine. Relativno kasno za njezino vrijeme. Nije poznato čime se Ernestina bavila kako bi se uzdržavala tijekom 14 godina između proglašenja punoljetnosti i udaje. Ernestina je umrla na staru godinu 1813. godine u dobi od 35 godina. Umrla je u blizini Saint-Denisa, gdje je bio pokopan njezin posvojeni brat Josip. Nakon obnove dinastije Bourbon 1814. godine, Charlotte je pokrenula istrage o tome što se dogodilo s njezinom posvojenom sestrom, samo da bi saznala da je umrla. Iako nisu bila njezina djeca, ove 2 sljedeće priče govore o njezinim najbližim prijateljima, koji su oboje bili poput obitelji Marije Antoinette i koji su, kao i ona,
imali tragične sudbine. Žena koja će jednog dana steći veliki ugled na francuskom dvoru, rođena je kao Jolanda Martine Gabrielle de Polastron u Parizu 8. rujna 1749. godine. Rođena je u obitelji s drevnim aristokratskim podrijetlom, ali koja je tijekom 18. stoljeća zapala u teška vremena, kao posljedica dugova nagomilanih kroz nekoliko generacija. Gabriela, kako su je obično zvali, provela je djetinjstvo na obiteljskom imanju u regiji Languedoc, na krajnjem jugu Francuske. Kada je imala samo 3 godine, njezina majka je umrla, a tada je Gabriela povjerena na brigu teti, gospođi Dandelot. Obrazovanje je stekla u lokalnom samostanu i vjerojatno je zbog tog strogog odgoja izbjegavala obilježja tadašnjeg francuskog plemstva poput raskošne odjeće i obilja nakita. To je bilo u oštrom kontrastu s okruženjem u kojem će se naći tijekom 70. i 80. godina 18. stoljeća. Kada je imala samo 16 godina, Gabriela je obećana za brak Žilu Francoju Fromanu, grofu de Polignac, koji je bio 3 godine stariji od nje. Polignaci su, poput Polastrona, bili drevna aristokratska francuska obitelj, ali ona koja je tijekom 18. stoljeća zapala u teška vremena. Par se vjenčao 7. srpnja 1767. godine, kada je Gabriela imala 18, a Žil 21 godinu. Bio je časnik s činom u francuskoj vojsci i mogli su očekivati da će voditi umjereno udoban život, da su se stvari za njega nastavile odvijati kao do tada. Ali 1775. godine sudbonosni susret zauvijek će promijeniti tijek njihovih života. Godine 1775. Gabriela i njezin suprug bili su pozvani na francuski kraljevski dvor u Versailles, izvan Pariza. Zahvaljujući intervenciji Gabrieline šogorice, Diane de Polignac, dvorske dame grofice od Artois, koja je bila šogorica francuskog kralja. Sredinom 70. godina 18. stoljeća, francuski dvor bio je usredotočen na novi kraljevski par. 10. svibnja 1774. na prijestolje je stupio novi kralj, 19-godišnji Louis XVI. Njegova supruga bila je kraljica Marija Antoaneta, Louisova žena od 1770. koja je imala 18 godina u trenutku stupanja na prijestolje 1774. Marija je također bila članica austrijske kraljevske obitelji Habsburg i sestra tadašnjeg vladara Austrije i Svetog Rimskog carstva Josipa II. Novi kralj i kraljica vladali su jednom od najautokratskih država u Europi. Louis je imao ogromnu moć kao francuski kralj, a zemljom je upravljala mala skupina birokrata iz Versaja u suradnji s francuskim plemstvom. Francuski parlament nije se sastajao od ranog 17. stoljeća i nije bilo ili je bilo vrlo malo konsultacija sa širom populacijom prilikom oblikovanja vladine politike u Francuskoj. Kada su ih predstavili kralju i kraljici u Versailles 1775. godine, kraljica Marija odmah je zavoljela Gabrielu. Prilično osiromašena mlada žena i njezin suprug, osobito s obzirom na njihov društveni sloj, brzo su bili pozvani da se presele na dvor u Versailles. Priliku koju su rado prihvatili kada je kraljica ponudila da podmiri njihove nepodmirene dugove i financijski ih osigura. U mjesecima koji su uslijedili, Gabriela i Žil brzo su napredovali na francuskom dvoru. Brzo je postala najbliža povjerljivica kraljice, a Marija Antoaneta je Gabrielu doživljavala kao zamjensku stariju sestru. Na neki način bila je psihološki oslonac za mladu ženu koja je ostavila svoju obitelj u Beču kada je prije nekoliko godina preseljena u Francusku. Gabriela i Žil su imali 2 djece, Agleu, rođenu 1768. i Armanda, rođenog 1771. kada su prvi put stigli u Versailles. U godinama koje su uslijedile, još 2 djece, Žil i Kami, rođeni su 1780. i 1781. godine. Obitelj je postala sve prisutna u životu dvora u Versailles, stalno u bliskom krugu kralja i kraljice. Doista, kada je guvernanta djece Marija i Luja dala ostavku 1782. godine, kraljica je zamolila Gabrielu da preuzme mjesto guvernante kraljevske djece. Ovo, zajedno s dodjelom titule vojvode i vojvotkinje od Polinjaca 1780. godine,
Jasan je pokazatelj koliko su Gabriela i Gilles napredovali na francuskom kraljevskom dvoru. Ipak, život u Versaju nije bio potpuno bez poteškoća. Kralj. Brak para, iako relativno zadovoljavajući, teško da je bio predan, a za oboje, Gabrielu i Gillesa, kruže glasine da su imali izvanbračne afere. Gabriela je navodno tijekom 1780-ih bila u dugoj vezi s kapetanom kraljevske garde, Josephom Hyacinthom, grofom de Vaudreuilem. Još zabrinjavajući bio je razvoj događaja sredinom 1780-ih, kada je odnos između Gabriele i kraljice privremeno postao prilično hladan, iz raznih razloga vezanih uz dvorsku politiku u Versaju. Ono što je postalo poznato kao salon Polignac, Gabrielin krug dvorskih miljenika, smatralo se da je postao previše moćan. To je bilo uobičajeno u Versaju sredinom 1780-ih. I čini se da je kraljica počela više slušati druge dvorjane, koji su nastojali smanjiti utjecaj i moć Gabriele. Stoga je, nastojeći ublažiti kraljevsko nezadovoljstvo, Gabriela uzela privremeni odmor od dvora, posjetivši aristokratske prijatelje u Engleskoj. Čini se da je odsutnost u ovom slučaju produbila osjećaje, pa kad su se Polignacovi vratili u Francusku 1786. godine, Gabriela se ubrzo ponovno našla u milosti kraljice Marije Antoinette. Dodijeljene su im nove počasti i svježi novac je pronašao put do Polignacovih. Ipak, dok su Gabriela i njezin suprug ponovno napredovali u Versaju, izvan izoliranog svijeta francuskog dvora, nekih 15 km sjeveroistočno, u Parizu su Polignacovi bili doživljavani na sasvim drugačiji način. Kako su ekonomske poteškoće, neuspjesi žetve i političko razočaranje zahvatili francusku prijestolnicu 1780-ih, oholi francuski dvor u Versaju postao je predmet žestokih kritika među Parižanima. Posebno su Polignacovi bili meta okrutnih napada. Kritike su se usredotočile na navodnu raskoš kraljičine miljenice u njezinom trošenju na dvoru, u vrijeme kada je pretenciozno ponašanje francuske aristokracije izazivalo široko rasprostranjen bijes diljem Francuske. Ove kritike su ubrzo poprimile razvratan ton, kada su Parizom počeli kružiti eksplicitni pamfleti koji su prikazivali Gabrielu kao lezbijsku ljubavnicu kraljice. Stoga, kako je politička situacija u Francuskoj tijekom 1780-ih postajala sve napetija, Polignaci su postajali posebna meta kritika u Parizu i šire. Te su napetosti uskoro trebale eskalirati i imati goleme posljedice, ne samo za Francusku, već i za cijelu povijest moderne Europe. Ono što je postalo poznato kao Francuska revolucija bio je rezultat godina lošeg vodstva Luja XVI i uzastopnih vlada koje je postavljao da upravljaju Francuskom. Tijekom 80. godina 18. stoljeća, brojni loši urodi u zemlji doveli su do porasta cijena hrane. Razvoj koji je dodatno pogoršan time što je stanovništvo Francuske naraslo s otprilike 18 milijuna ljudi u 17. stotini na približno 26 milijuna u 1780. Sve je to zasjenila golema financijska kriza koja je ostavila francusku vladu s neviđenih 4,5 milijarde livri duga. U pokušaju da zaustavi krizu, Louis XVI je 1780-ih imenovao niz novih ministara financija, uključujući Jacquesa Neckera i Charlesa de Calonna. Nitko od njih nije mogao riješiti situaciju, a sve su se češće čuli pozivi da se sazove francuski parlament, kako bi parlament kralju odobrio financijsku subvenciju za rješavanje financijske krize. Polignaci su igrali svoju vlastitu, donekle značajnu ulogu u tim događajima. Gabriela je bila snažna pristaša apsolutističkog monarhijskog položaja na dvoru. Ovo stajalište tvrdilo je da kralj i kraljica ne bi smjeli popuštati pred nezadovoljstvom javnosti, te da bi trebali davati prednost moći monarhije ispred pritisaka da riješe krize koje su se odvijale. Na kraju bi međutim Louis ipak popustio pred potrebom za financijskom pomoći od strane francuske političke zajednice. U svibnju 1789. godine poduzeo je drastičan korak sazvavši francuski parlament poznat kao generalne staleže. Ovo je bio prvi put da je parlament sazvan u Francuskoj još od 1614. godine. Louisov cilj bio je da parlament izglasa veliku financijsku subvenciju koju bi mogao iskoristiti za rješavanje ekonomske krize. Za uzvrat bio bi pod pritiskom da pruži političke ustupke široj francuskoj političkoj zajednici.
Izazov za kralja i njegove savjetnike bio bi pribaviti potreban novac uz što manje ustupaka. Ipak, plan je spektakularno propao. U roku od nekoliko tjedana vlast je počela izmičati iz ruku francuskog monarha i prelaziti u ruke radikalnih revolucionara unutar parlamenta, koji su u lipnju 1789. proglasili da su staleži sada nacionalna skupština. Politička zajednica Pariza postajala je sve nasilnija tijekom ljetnih mjeseci, što je kulminiralo 14. srpnja 1789. kada su mase u Parizu upale u kraljevske zatvore, poznate kao Bastilja Saint-Antoine. Francuska revolucija dodatno će eskalirati u nadolazećim mjesecima, pri čemu su kralj i kraljica zapravo stavljeni u kućni pritvor od strane nove revolucionarne vlasti. Međutim, dok su Louis i Marija bili zatočeni u Francuskoj, unatoč pokušaju bijega, 1791. godine napad na Bastiju, u srpnju 1789. bio je iskra koja je navela Polinjake da napuste zemlju. Gabriela i njezina obitelj isprva su otišli u Švicarsku. Postoji mnogo sačuvane prepiske koje je Gabriela slala Mariji Antoineti u mjesecima koji su uslijedili, što omogućuje praćenje kretanja njezine obitelji, ali i činjenicu da je ostala u kontaktu s kraljicom. Jasno je da je Gabriela u to vrijeme također patila od teške bolesti. U nekom trenutku 1780-ih kraljičina miljenica razvila je rak i do trenutka kada su živjeli u Švicarskoj već je znatno patila zbog svoje bolesti. Unatoč lošem zdravlju, obitelj je nastavila redovito seliti početkom 1790-ih. Nakon boravka u Alpskoj državi, Polinjakovi su otputovali na jug u Italiju, gdje su posjetili Torino, Rim, Veneciju i nekoliko drugih većih gradova. Njihovo krajnje odredište ipak je bila Austrija. Do 1791. godine bili su u Beču, gdje su Polinjakovi, pretpostavlja se, bili vrlo srdačno dočekani od šire habsburške obitelji Marije Antoinete. Njihovo putovanje u Beč zasigurno je bilo zbog uvjerenja da će, ako Marija i Louis budu oslobođeni od strane revolucionarne vlade u Francuskoj, i sami otputovati u kraljičin rodni kraj. Ali to se nikada neće dogoditi. U Francuskoj je Louis pokušao navesti ostale europske sile da interveniraju protiv revolucionarne vlade i obnove monarhiju. Na kraju je apsolutna monarhija ukinuta krajem 1792. godine kao rezultat tih postupaka. Louis je proglašen krivim za veleizdaju i pogubljen giljotinom 21. siječnja 1793. godine. Marin vlastiti sudski proces započeo je u listopadu sljedeće godine. Samo 2 dana kasnije i ona je osuđena i pogubljena. 16. listopada 1793. u Parizu Gabrielina vlastita smrt uslijedila je samo nekoliko tjedana kasnije, ali pod vrlo različitim okolnostima. Preminula je 9. prosinca 1793. u Beču, gotovo sigurno zbog raka od kojeg je već neko vrijeme bolovala. Ipak, njezina je obitelj tada tvrdila da je umrla od slomljenog srca zbog vijesti o pogubljenju Marije Antoinete. Život Gabriele postao je središte mitova i legendi na francuskom dvoru u Versaillesu uoči Francuske revolucije. Nema sumnje da je dvor u to vrijeme bio vrlo odgovoran za svoje grandiozno ponašanje tijekom razdoblja kada su obični ljudi u Francuskoj patili zbog neuspjeha žetve i financijske krize. Ali dok su Polinjaci postali meta kritika u političkim krugovima u Parizu 1780-ih, kao rezultat toga postoji malo konkretnih dokaza koji bi sugerirali da je Gabriela bila išta nemoralnija u svom ponašanju od bilo kojeg svog suvremenika u Versaju. Stoga je naš pogled na nju kao oličenje nesposobnog ponašanja francuske aristokracije na kraju starog režima donekle nepravedan. Jolanda Martin. Gabriela de Polastron, vojvotkinja od Polinjaka, bila je proizvod dvorske kulture rano novovjekovne Francuske i u potpunosti tipičan primjer te iste kulture. Princeza je rođena kao Marija Tereza Luisa od Savoje Karinjana u Torinu, Italija, 8. rujna 1749. godine. Bila je kći Luja Viktora od Karinjana i Landgrofice Kristine od Hesse-Rheinfels-Rotenburga, oboje potomci europskih kraljevskih obitelji. Za nju se govorilo da ima lijepu glavu s bujnom plavom kosom, koja bi, kad bi se oslobodila svojih traka, padala sve do njezinih stopala. Princeza je dolazila iz izuzetno bogate obitelji i bila je dobro obrazovana.
Govorila je nekoliko jezika i bila je načitana. Voljela je čitati talijansku poeziju kao i knjige popularnih autora poput Machiavellija i Dantea. Čitanje je bilo jedno od njezinih omiljenih zanimacija i uložila je u vlastitu opsežnu osobnu knjižnicu. Njezino impresivno obrazovanje i bogatstvo njezine obitelji stavili su je u dobar položaj za brak. Godine 1767. vojvoda od Pontievrea zamolio je Vuja XVI. Da mu pomogne pronaći prikladnu ženu za njegovog sina, princa de Lambalea. Kralj je pristao i predložio mu da svoju pažnju usmjeri na princezu od Savoje. Princ de Lamballe je pokazan portret princeze i sa samo 17 godina njezina je sudbina bila zapečaćena. Stigla je u Francusku 30. siječnja u Monterot, gdje ju je dočekao znatiželjni mladić s prekrasnim buketom cvijeća. Isprva zbunjena, princeza je ubrzo shvatila da je to njezin budući suprug. Vjenčavali su se kasnije istog dana u kapelici dvorca de Nangis, u domu grofa od Guercija. Međutim, brak je bio kratkog vijeka. Princeza de Lamballe pokazivala je svom mužu ljubav i privrženost, a isprva su oboje djelovali sretno u braku. Ali Versajski dvor bio je ozloglašen po svojim skandalima i nije prošlo mnogo vremena prije nego što se princeza našla u središtu još jednog. Princeza je predstavljena na dvoru u Versaju, gdje je stekla zavidnu naklonost, ali odnos između nje i njezina muža brzo se raspao. Princ je imao izvanbračnu vezu s dvije glumice, a Marija je bila shrvana muževom izdajom. Njezin svekar ju je tješio, ali nakon godinu dana braka doživjela je još veću tugu kada joj je muž preminuo. 1768. godine od spolne bolesti, prije nego što je navršio 21 godinu. Uspjela je oprostiti mužu njegove prijestupe i nježno se brinula za njega sve dok nije preminuo. Princeza je nastavila sa svojim novim životom, trajno se preselivši u Rambouillet blizu Versailles, gdje je njezin svekar stolovao kao vojvoda od Pontievrea. Vojvoda je zavolio princezu i smatrao je svojom vlastitom kćeri. Preporučio joj je da položi zavjet čednosti i postane časna sestra. Iako nikada nije postala časna sestra, odlučila je ostati vjerna svom mužu cijeloga života. Nakon što je naslijedila bogatstvo svog muža, pridružila se svom svekru u dovršavanju njegovih brojnih dobrotvornih dijela. Vojvoda je postao poznat kao kralj siromaha, a Marija de Lamballe stekla je nadimak Anđeo od Pontievrea. Na kraju se oporavila od svoje tuge, iako je i dalje prolazila kroz niz melankoličnih trenutaka koji su se s godinama postupno pogoršavali. Godine 1770. Dauphin Louis oženio je Mariju Antoanetu, kćer Marije Terezije, carice Austrije. Louis je stupio na prijestolje samo 4 godine kasnije, 1774. postavši kralj Louis XVI. Nakon što je neko vrijeme živjela na dvoru, odnos između Marije Antoanete i princeze de Lamballe počeo je cvjetati. Marija Antoaneta je u princezi pronašla svoju novu povjerljivicu, a sljedeće godine, 1775. ona je također proglašena nadzornicom kralječinog domaćinstva. Princeza de Lamballe pratila je kraljicu na mnogim njezinim izletima i na mnogim njezinim zabavama. Vojvoda od Pontievra podlegao je načinu života kralja i kraljice, te je čak počeo izražavati interes za ugostiti strane kraljevske osobe. Nastavio je gostiti prijestolonasljednika Švedske i kralja Danske, a princeza de Lamballe bila je njegova domaćica. Dvor u Versaju bio je domaćin mnogih balova i zabava, postavši ozloglašen po raskošnom načinu života i žudnji za svime što je ekstravagantno. Uostalom, Louis XIV je gotovo doveo cijelu državu do bankrota, kada je angažirao poznatog francuskog krajobraznog arhitekta Andrea Lenotra da preuredi 2000 hektara Versaja. Zbog financijske situacije u Francuskoj, kralj Louis XVI je angažirao Anne Robera Jacquesa Turgota da preuzme kontrolu nad državnim financijama. Turgot je imao misiju pružiti običnom narodu financijsku slobodu i bogatstvo. Napisao je pismo kralju Louisu u kojem je naveo da ne želi bankrot, povećanje poreza, niti zaduživanje. Turgot je osobno bio za monarhiju, sve dok monarhija radi u korist naroda.
S obzirom na to da su njegovi novi zakoni i propisi stupili na snagu, kralj Louis XVI morao je dovesti staleže u Bretanji u strožu usklađenost, budući da je ta regija prethodno djelovala kao donekle autonomna država. Kako bi to postigao, kralju je trebao pouzdan diplomat koji bi smirio svaki otpor ili antimonarhistička osjećanja. I tako je pozvao vojvodu od Pontievra kao savršenog čovjeka za taj posao. Princeza de Lamballe ga je pratila u Rennes 17. prosinca 1774. godine. Njihov pothvat u toj regiji bio je veliki uspjeh, a sama princeza uspjela je osvojiti srca stanovništva te regije. Princeza de Lamballe bila je odsutna s dvora u Versaillesu 2 mjeseca, a kraljica Marija s nestrpljenjem je iščekivala njezin povratak. Kada je s radošću saznala da princeza odlazi nekoliko dana ranije nego što se očekivalo kako bi se vratila kući, kraljica je zamolila princezu da odmah krene prema Versaju. Nakon što je princeza de Lamballe ušla u Versailles, iznenadila se kada je vidjela da je kraljica dala naslikati njezin portret na staku koje je bilo postavljeno u prostoriji u kojoj je kraljica provodila većinu svog vremena. Ipak, nakon što je mnogo svog slobodnog vremena provodila s kraljicom, princezine misli i interesi počeli su lutati. Parižani su voljeli sve što je nadnaravno. Njihova sklonost praznovjerju i nadnaravnom počela je mnogo prije nego što se princeza rodila, ali je zanimanje za to nastavilo rasti. Grof Saint-Germain je očarao stanovništvo, tvrdeći da je živio stoljećima i da je osobno upoznao Isusa Krista. Baron Dupopet de Senevoa uveo je proučavanje životinskog magnetizma. Eliphas Levi bio je ugledni mudrac, a Alexis Vincent Chateaubriand te René du Tem postao je poznat kao slavni demonolog. Princeza de Lamballe također je bila očarana nadnaravnim. Čak je dopisivala s kartomantkinjom Madame Lenormand, kao i s astrologinjom i proricateljicom gospođom Williams, koja je bila velškog podrijetla. Iako je velik dio njezina privatnog života ostao misterij, poznato je da se princeza zainteresirala za slobodno zidarstvo. Godine 1777. postala je članica Lože de Crandeur i jedna od najuglednijih članica u zemlji. A 1781. godine preuzela je ulogu velike majstorice Mère Lože de Cosses d'Adoption. Godine 1775. izbila je masovna pobuna. Žetva u zemlji dala je izuzetno malu količinu žita i zemlja se ubrzo našla u nestašici hrane, nesposobna prehraniti stanovništvo. Ljudi su počeli kriviti monarhiju tvrdeći da su namjerno zadržali zalihe za sebe i narod se počeo buniti. Zemlja je tonula u paniku, pljačkaši su bili posvuda, a poljoprivrednici su bili ucijenjeni od strane pljačkaša koji su ih prisiljavali da prodaju svoje žito po znatno nižim cijenama. Tijekom travnja i svibnja pobunjenici su izazvali kaos u onome što je postalo poznato kao rat cvijeća. Tragedija je ponovno pogodila princezu kada je 1778. godine izgubila oba roditelja. Godine 1785. stanovništvo Francuske postajalo je sve neprijateljskije prema prijestolju i raskošnom načinu života koji su vodili, dok je velik dio Francuske patio u uvjetima ekstremnog siromaštva. Narod je trebao pronaći izgovor za svaku moguću nesreću i pronašao ga je u Mariji Antoineti. Postala je javna meta mržnje. Godine od 1786. do 1789. prošle su bez tragedije za princezu, a u pismu koje je napisao Horace Walpole navodi se da je princeza sredinom 1787. posjetila Englesku. Međutim, situacija u Francuskoj nije se popravljala. Kralj je postao više zaokupljen svojim osobnim zbirkama nego donošenjem odluka o vođenju zemlje. A kraljica je bila sklonija trošenju velikih svota novca na dijamante i drugu luksuznu robu, kao i gomilanju velikih dugova zbog neplaćenih kockarskih dugova. Dana 5. svibnja 1789. kralj Louis XVI. Sazvao je generalne staleže u Versaju, koji se nisu sastali još od 1614. godine. Sazvao je sastanak kako bi uveo novi porezni zakon koji bi nametnuo višu poreznu stopu na zemljoposjednike i bogate plemiće. Srednja klasa na sastanku, koja je uključivala odvjetnike i učitelje, tražila je ustav,
Kralj je bio ogorčen. Vjerovao je da monarhija treba zadržati apsolutnu vlast bez ikakvih pravila ili vlade koja bi mu oduzela moć. Sudionici sastanka generalnih staleža dali su prisegu na obližnjem teniskom terenu. 20. lipnja 1789. godine u kojoj su izjavili da neće otići kući dok kralj ne pristane na izradu ustava. Dana 27. lipnja osnovali su vlastiti parlament, koji su nazvali nacionalnom skupštinom. Neki plemići i svećenici također su se počeli pridruživati novom parlamentu. Kralj je bio ljut, ali isto tako i obični ljudi. Cijene kruha su i dalje bile visoke i mnogi su i dalje gladovali. Kralj je odbio prihvatiti Narodnu skupštinu i čak je otpustio ministra koji je bio poznat po tome što je radio u korist siromašnih. Potpuno ogorčeni, tisuće stanovnika okupile su se na prosvjedu i jurišale na tvrđavu u Bastiji. Protiv procijenjenih 8.000 prosvjednika, kraljevi ljudi nisu učinili ništa kako bi zaustavili juriš na tvrđavu. Guverner Bastille predao je ključeve prosvjednicima, ali sada je bilo prekasno za suosjećanje s njima. Bio je čovjek koji je pomogao zatvoriti stotine zatvorenika koji su govorili protiv kralja. Prosvjednici su uhvatili svog čovjeka i u bijesu su odrubili glavu guverneru. Ovo je bio prvi put da su seljaci Francuske ustali protiv apsolutne moći kralja i pobjedili. Potaknuti svojom pobjedom, prosvjedi su postajali sve žešći i Louis je znao da je izgubio Pariz. Svaka pomisao na pokušaj ponovnog osvajanja Bastille silom brzo je odbačena. Počele su kružiti glasine da kralj Louis priprema planove za upotrebu vojne sile kako bi se riješio Narodne skupštine. U listopadu je kraljevska obitelj odvedena u palaču u Tuilerisu, gdje narod mogao držati kralja na oku. I dalje prkosan kao i uvijek, kralj i kraljevska obitelj pokušali su pobjeći iz Francuske. Plan je bio doći do Austrije i zatražiti pomoć od brata Marije Antoinette, koji je sada bio car Austrije. U lipnju 1791. pokušali su pobjeći, ali su zaustavljeni u Varenu i vraćeni u Pariz u svojoj kočiji. Godine 1791. princeza de Lamballe uspjela je izbjeći zarobljavanje i ponovno otputovala u Englesku, posjetivši Blenheim, Oxford i Bath. Samo što se ovaj put čini da je bila u potrazi za zaštitom. Marija Antoinetta već je poslala poruke tražeći pomoć, ali čini se da je princeza stigla osobno kako bi osigurala da se ozbiljnost nadolazeće situacije shvati. Kraljica Engleske dočekala je princezu s velikom naklonošću i velikim zadovoljstvom. Ali kada je zatražila pomoć od kralja Georgea III, on je odbio, rekavši joj da je francuska kraljevska obitelj sama prouzročila svoje nesreće. Kralj Francuske napisao je princezi pismo u kojem joj je rekao da se ne vraća jer su stvari postale previše strašne. Odgovorila je pismom rekavši: kraljica me treba i moram živjeti ili umrijeti uz nju. Sastavila je svoju oporuku u Aix-la-Chapelle, koja je čak uključivala i njezine voljene pse, i vratila se u Francusku kako bi stala uz kraljicu. Nacionalna skupština imala je među svojim članovima neke rojalističke simpatizere, a Marija Antoinette je s njima održavala tajne sastanke u Versaju nakon što je obitelj vraćena u Pariz. Princeza de Lamballe, poznata kao kraljičina povjerljivica, također je bila sumnjičena od strane naroda da suosjeća s Austrijancima. Dana 10. kolovoza 1792. godine monarhija je službeno svrgnuta, a princeza je zajedno s Marijom Antoinettom zatvorena u zatvoru Temple. Zatim je 19. kolovoza prebačena u zatvor La Force. Princezi je naređeno da položi zakletvu kojom bi osudila monarhiju i svoju najbolju prijateljicu, francusku kraljicu, ali je to odbila. Dana 3. rujna doživjela je svoju brutalnu kaznu. Nakon kratkog suđenja izvučena je izvan zatvora i bijesna rulja koja ju je čekala udarala ju je više puta oružjem. Pala je na koljena nakon što je udarena u glavu i umrla. Njena krv je potekla preko njezine haljine. Zatim je snažno udarena po glavi što ju je onesvijestilo, a rulja joj je potom svukla odjeću i počela unakazivati tijelo dok više nije bila prepoznatljiva. Nakon tih strašnih i tragičnih prizora, njezina je glava odsječena i nabodena na kolac, koji je rulja potom paradirala ispred ćelije Marije Antoinette.
Njezina dobrotvorna i ljubazna djela nisu značila ništa. Bila je prijateljica monarhije i nije se prema njoj trebalo postupati drugačije. U trenutku svoje smrti imala je 42 godine. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video o djeci Marije Antoanete i njezinim najboljim prijateljima. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Javite mi što mislite o njihovim životima dolje u komentarima. A ako imate bilo kakve prijedloge, svakako ih ostavite u komentarima. Ako ste novi na kanalu, puno bi mi značilo da se pretplatite, a ja ću vam pomoći da uključite obavijesti kako biste dobili sve moje videozapise čim ih objavim. U svakom slučaju, to je sve od mene, pa se vidimo svi u sljedećem zaboravljenom životu. Hvala!